dalje. Ivan Božić. Božić dolazi s najljepšim. Prostite. Poznati riječki modni kreator predstavit će vam se večeras sa kolekcijom Mag. Inspiraciju je kreator potražio u zaštićenoj uvali na otoku Rabu, Zlatni šljunak, Crvene Dine i Tirkizno more. Kreatoru su poslužili kao ideja koje materijale koristiti i koje boje kombinirati. Po prvi puta kreator je doživio inspiraciju van svoje glave, a nakon 9 godina rada tek sad mu se čini da zna samo do pola što je za njega ekstravagantno. Evo, pozdravite još jedanput Ivana Božića. Hvala. Sve za večeras. Ja ću još samo jedan put spomenuti ljude koji su radili, znači frizure i make-up, Daniel Domika i Andreja Knežević. Glazbu su radili i Josip Marišić, Zoran Medved, tu je s nama bio DJ Siki i tehnika je na Mrkiju. Hvala vam još jedan put, ja sam Martina Vrbus. Evo, ja ću vam još nešto pjevati na kraju, čisto tako da bi završili cijelinu. Možete vratiti svjetlo, ljepše sam na svjetlu. Ajde. Ovo je čisto zbog obaveze. Ajmo, Siki. Pucaju po meni. Ovo je jedna pjesma koja će vas osvijestiti. Kad bi prevodio, onda bi se prevelo ja sam lijepa. Zapravo.
Sodoma